Dobrodan, dobrodošli u eksperiment iz fizike određivanje akceleracije gravitacije uz pomoću visećeg utega. Za ovaj eksperiment nam treba naravno šnoga na koji će uteg visiti i neka vrsta utega. Pošto ja nemam utege, imam kamenje, pa ću koristiti kamenje kao utege različitih težina i zabilježit ću njihove kilaže kako bi mogli dobro odrediti akceleraciju. Nam treba štoperica, različiti utezi i različite duljine špaga. Ja neću uzimati različite špage, ja ću istu špagu držati na različitoj duljini. Samo da dokažem težine kamenja, ovaj tu je najveći. On je 211 grama, onda ovaj srednji zabilježila sam već, on je 52 grama. 53 piše drugačije, ponekad i malo je 21. Također, u cijeloj ovoj priči nam je jako bitna ova formula, jer prema njoj, to je moja hipoteza, ne bi trebalo utjecati, duljina špage ne bi trebalo utjecati na akceleraciju gravitacije, nego samo težina utega. Znači, mislim da bi samo ovo trebalo utjecati, a ne koliko ja visoko držim ovo, ali to ćemo sada upravo ispitati. Dakle, prvo što trebamo napraviti je uzeti špagu i moramo na nju zavezati uteg. I onda ćemo ćemo je održati na određenoj duljini, moramo zabilježiti duljinu. Dakle, ova špaga je otprilike 100 cm dugačka i mi ćemo je podijeliti na pet različitih dijelova. Prvi dio će biti najdužlje što možemo, a to ćemo probati prvo zavezati. Znači, i to ćemo onda pokušati imati istu tu duljinu za sve ostalo kamenje, zato da imamo isti izračun, znači samo sa drugačijom masom. Dakle, prva duljina, najduža, će biti 83,5 cm. Znači, napisat ću velika, to je kao duljina sada, 83,5 cm. Onda ćemo imati, kasnije ćemo odrediti druge. Znači, prvo ćemo uzeti štopericu i izmjerit ćemo koliko treba puta da napravi 10 kao ovih njihanja da napravi taj uteg. Dakle, postavit ćemo ovdje, ovo ćemo morati oprezno obaviti, zato što moram u isto vrijeme kliknuti sa malo. Kao što sam govorila, jako je bitno započeti mjerenje u isto vrijeme kad i pokrenemo ovo tu. Dakle, ono što ću sad napraviti je pridržati ću to. Mislim da ću ipak morati napraviti malo kraće ovo. Idemo ovako. Dakle, duljina ovoga će biti 70 cm. Znači, najdulja, tu su napisati sada velika, je 70 cm. I to će biti najdulja kao špaga, odnosno najdulja duljina. I držati ćemo je, evo, pokrenuti ćemo odavde i morati ću započeti ovo isto vrijeme. Prvo ću da padne u isto vrijeme kad ja i započnem ovo tu. Dakle, 3, 4, sad. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobro, znači za 10 njihanja joj je trebalo 8,57. Težina kamena, ali je duljina promijenjena i napravit ću graf kasnije.
na vrijeme. A kilaža je drugačija, ali dulji ne znači mijenjam jedine u redu. I sad ćemo krenuti na zadnji kamen. To je kamen od 211 grama. Rezultati računanja, moram reći da su oscilacije veće s povećanjem težine jer je teže biti precizan sa većim težim. Ali važno je primijetiti da je moja hipoteza bila kriva, odnosno obrnuta. Dakle, promjenom kilaže se nije mijenjalo vrijeme, nego promjenom duljine špage.